Uoči sutrašnje sjednice vlade, imali smo niz tema vezane za političke aktualnosti, prije svega u vezi sa aktivnostima vlade, na aktivnosti vezane za hrvatsko gospodarstvo, na današnji podatak o stopi inflacije od 2,3%, najnižoj stopi inflacije u zadnjih 20 mjeseci, o činjenici da Croatia Airlines od jučer kreće u obnovu svoje flote sa 15 novih zrakoplova, a 220 prvi zrakoplov Zagreb je stigao, u sljedeće 3 godine u potpunosti će se obnoviti flota naše nacionalne kompanije putem leasing ugovora sa Airbusom, odnosno specijaliziranim kompanijama za leasing. Odluka vlade o nižim cijenama goriva, koja je naravno jako dobra za naše građane. Razgovarali smo o borbi protiv požara. Danas smo i na užem kabinetu čuli izvješće glavnog vatrogasnog zapovjednika gospodina Tucakovića. O borbi protiv požara u Skradinu, Smokoviću, Tučepima, Podgori sada i svim aktivnostima koje se u tom pogledu poduzimaju. Zahvaljujem našim vatrogascima, bilo postrojbama iz općina, gradova i županija gdje se požari događaju, bilo ovih naših postrojbi iz kontinenta koje su došle u pomoć tijekom ljetnih mjeseci. Također, razgovarali smo i o početku olimpijskih igara. Čestitamo svim uspjesima hrvatskih sportašica i sportaša na olimpijskim igrama u Parizu. Danas smo donijeli i dvije važne političke odluke. Prvo, stranka je odlučila podržati gospođu Dubravku Šuicu za drugi mandat u Europskoj komisiji. Nakon ovih prvih 5 godina gdje je bila potpredsjednica komisije i članica nadležna za demokraciju i demografiju, gospođa Šuica je kao i ja bila na listi HDZ-a za izbore za Europski parlament, koje smo uvjerljivo dobili sa čak 6 od 12 hrvatskih mandata. Uz činjenicu da sam i osobno prepustio mandat kolegama i ona je to učinila, te je nastavila obavljati svoju dužnost članice Europske komisije. Mi ćemo i formalno obavijestiti predsjednicu komisije, gospođu von der Leyen, da je gospođa Šuica sljedeća i postojeća kandidatkinja Hrvatske za članicu Europske komisije. A što se tiče portfelja, ta tema bit će predmet pregovora između predsjednice komisije i svih šefova država i vlada Europske unije u sljedećim mjesecima. Druga važna politička odluka odnosila se na našu potporu gospodinu Draganu Primorcu za kandidaturu za predsjednika Republike Hrvatske. Kao što je javnost vidjela, on je jutros tu svoju kandidaturu objavio hrvatskoj javnosti. Riječ je o čovjeku kojeg dobro poznamo, koji je bio i član Hrvatske demokratske zajednice, bio je i član vlade u ranijim mandatima HDZ-a, bio izabran u Hrvatski sabor, ugledan je znanstvenik, liječnik, društveno je angažiran u brojnim područjima, od obrazovanja, medicine, sporta i drugih aktivnosti, i smatramo da ima sve kvalifikacije da dobije većinsku potporu hrvatskoga naroda, naših birača u domovini i izvan Hrvatske, kako bi od iduće godine preuzeo dužnost predsjednika Republike. Mi smo razgovore s njim vodili dulje vrijeme, on se za ovu dužnost pripremao. Mislim da smo u ovom trenutku u situaciji gdje su potpuno konvergirali i njegovi planovi i ambicije sa našim političkim stavom da uđemo u još jedan ciklus izbora u ovoj godini nakon uvjerljive pobjede na parlamentarnim izborima i trećeg mandata uzastopnog naše vlade nakon još uvjerljivije pobjede na europskim izborima, nakon unutarstranačkih izbora gdje smo konsolidirali stranku u smislu najužega vodstva koje se neposredno bira, sada smo spremni i za ovaj izazov predsjedničkih izbora. Postoje tri temeljne točke oko kojih smo u potpunosti suglasni. Prva je da će gospodin Primorac biti ne samo kandidat, nego i predsjednik Republike, jer po našem uvjerenju ne samo da ima snažan pobjednički mentalitet i figurativno govoreći
vrlo visoki sportski duh pobjednika, nego da će biti i predsjednik Republike koji će poštovati hrvatski ustav, koji će poštovati naš pravni poredak, koji će se zalagati za vladavinu prava i koji će surađivati sa institucijama, drugim institucijama u Republici Hrvatskoj u skladu sa Ustavom i zakonom. Dakle, potpuna suprotnost onome čemu je hrvatska javnost svjedočila proteklih godina u ponašanju kršitelja Ustava, još uvijek aktualnog predsjednika Milanovića, koji je iz te svoje pozicije izašao trenutkom kad se pokušao neuspješno kandidirati za ulogu premijera, predsjednika vlade, tamo uoči izbora za Hrvatski sabor i došavši na glavni odbor SDP-a potpuno izgubio svoju ulogu nestranačkog predsjednika kako to hrvatski ustav predviđa i to hrvatski narod nije zaboravilo, to hrvatska politička scena nije zaboravila, takav potez je bio bez presedana i bespovratno je uništio njegov kredibilitet kao predsjednika svih hrvatskih građana i zato po našem mišljenju nikako ne zaslužuje drugi mandat. Druga točka koja nam je posebno važna je da će gospodin Primorac pomoći Vladi Republike Hrvatske u vođenju vanjske politike, da budemo čvrsto pozicionirani u zapadnom krugu, u krugu zemalja Europske unije, u krugu zemalja Sjevernoatlantskog saveza, da temeljimo vanjsku politiku na vrijednostima zapadnog svijeta, da Hrvatsku jačamo upravo tamo gdje se ona pozicionirala od svoje samostalnosti i neovisnosti, da vodimo pro-ukrajinsku politiku i da osuđujemo Rusiju kao agresora u ovom velikom svjetskom sukobu gdje su srušeni temelji međunarodnog prava u protekle 2,5 godine. Također nasuprot kršitelj Ustava koji je Hrvatsku odmaknuo od zdravorazumske, principijelne, logične, solidarne pozicije Hrvatske sa Ukrajinom i prijateljskim ukrajinskim narodom u situaciji gdje je Ukrajina žrtva ruske agresije već 2,5 godine. I treća točka koja nam se čini posebno važnom u ovom kontekstu, a to je da će Dragan Primorac biti predsjednik Republike koji će vratiti uistinu, istinski, a ne lažno, normalnost u kulturni, civilizirani dijalog u političkom i javnom diskursu u Hrvatskoj, koji će biti potpuna suprotnost kršitelja Ustava, koji je u hrvatski politički prostor donio nered, vulgarnost, divljaštvo u političkom smislu, uvrede, difamacije i najgori mogući diskurs koji smo vidjeli uopće u slobodnoj demokratskoj Hrvatskoj zadnjih 35 godina. Sa te tri točke on se pozicionira kao čovjek koji ovakvu dužnost želi preuzeti u zreloj fazi svoje političke karijere, dakle čovjek ima 59 godina, koji se realizirao i u stručnom pogledu, i u poslovnom pogledu, i u znanstvenom pogledu, u obiteljskom pogledu, i koji je sada spreman to svoje iskustvo staviti u funkciju Republike Hrvatske, svih naših građana, kako rekao, potpuno neopterećen, profesionalno ostvaren, čista srca i mirne savjesti.